Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Ljeto u mreži. Emisiju u kojoj vam donosimo zanimljiva događanja iz različitih dijelova Lijepe naše. U Ljetu u mreži pratimo festivale, koncerte, različite zabavne, sportske, ali i kulturne manifestacije diljem obale i kontinenta. U emisiji Ljeto u mreži pogledajte sve o oslikavanju lica. Donosimo priču o dimnjačarima, zanimanju koje danas iščezava. Provjerite koje smo još zanimljive manifestacije posjetili u današnjoj emisiji Ljeta u mreži. U sljedećim minutama govorit ćemo o oslikavanju lica, koje gotovo svi u Hrvatskoj zovu prema engleskom face painting. Riječ je o oslikavanju uglavnom lica, koje je posljednjih godina kod nas sve popularnije. No kako ne bi mislili da je to postupak koji je nastao tek prije 10 godina, treba znati kako oslikavanje tijela, pa tim i lica, seže sve do prapovijesti, jer su brojni tadašnji narodi ukrašavali svoje tijelo iz razno raznih razloga. Ovako dakle izgleda face painting kako ga današnje naše generacije znaju. Rekli smo da je face painting zapravo oslikavanje lica, premda se nekada oslikava i neki drugi dio tijela. No idemo po redu doznati kako se i s čim oslikava u face paintingu. Otkud face painting? Ja sad samo porijeklo to vam ne znam. To ćete morat sami istražiti. A mi radimo face painting već 7 godina. Ono na šta posebno pazimo je da se radi s bojama koje su dermatološki testirane. Da se djecu može oslikavati onaj motiv koji oni žele, da imamo predloške koje mogu izabrati ili im se predloži. Šta još? Martina vam može reći šta najčešće djeca traže i šta vole. Što je potrebno pripremiti da bi se moglo napraviti face painting? Dakle? Znači, potrebno je pripremiti boje, različite vodu, kistove. Bitno je da su različite debljine kistovi zbog različitih motiva. Ono što je recimo curicama uvijek super i bitno su šljokice, bez toga ne ide. Šta još trebamo pripremiti? Pa u principu to je to, boje, kistove, motive, spužvice, da. A na kraju, mislim, djeca uvijek imaju nekakve svoje ideje šta bi oni htjeli. Pitamo ih koju boju želiš, kakav motiv hoćeš. I onda kad im napraviš, najbolji dio face paintinga je na kraju kad se pogleda u ogledalo i onda onaj smiješak, ono, kad su zadovoljni, to je ono. U biti, zbog čega radiš ovako nešto, mislim, ne znam. Nekako najljepše vidjeti kad se djeca smiju i kad su zadovoljna s onim što ste im napravili na licu. Već kod motiva, dakle, što onda to djeca najviše traže? Pa, Frozen, cvijeće, leptire, muška djeca više vole, ne znam, Iron Mane, Batmane i tako, ono, pauke, da, Spider-Mane i to. Koje boje onda pretežu, dakle, šta najviše imaju, tražili boje? Rozo, plavo, naravno, curice, sve rozo, plavo, šljokice, a dečki, ono, crno, crveno i tako, ono, ovisno o motivima koje su već odabrali. Je li teško raditi face painting? Pa nije teško, mislim, radiš sa djecom i najčešće su djeca mirna jer uživaju u tome da neko radi nešto po njima, pa onda nije stvarno teško. Mislim, nakon nekog vremena se ispraksiraš pa je onda puno lakše. Postoji li škola za face painting? Pa iskreno ne znam da li kod nas postoji škola za face painting, više se nekako praksom izvježbaš. Postoji škola za maskerene, ono, koja se koristi, znači, koju na filmu recimo rade ljudi ili za vizažiste, ali baš konkretno za face painting mislim da je to više izašlo iz nekakvog vizažizma, ono, pa onda više u komercijalne svrhe se koristi nego recimo ovo ostalo. S obzirom da je stolica za face painting stalno bila zauzeta, to je najbolja potvrda kako se poneprije djeca vesele novom ukrasu na svom tijelu, pa makar on bio i privremen. O svom doživljaju oslikavanja njenog lica nekoliko nam je riječi rekla i mala Marta, koja je ovaj put željela na svom licu imati Olafa. Snjegović je iz mega popularnog crtića Snježno kraljevstvo. Zato kaj mi se jako sviđo. Olaf ti se sviđo. Jel ti bilo naporno kad je teta crtala po licu? Ne.
zašto baš ola? Zato kad mi je jako bio lijep. Jako ti je bio lijep. A jesi sad prvi put crtala nešto na lice? Da. A jel znaš možda kod kuće nešto sama sebi nacrtat na lice? Ne. E, onda si ti dobra. Jel ti se sviđa ovakav ti je teta crtala malo po licu? Da. Super. A Marta, reci ti meni, koliko ti imaš godina? 4. Bravo, Marta, evo, puno ti hvala. Daj mi 5. Bravo. A ti se sviđa moj uradak? Da. A, vidiš, ja sam cvijeće dobila. Evo, ti imaš olofa, ja cvijeće. Super, baš ti hvala Marta. I tako smo Marta i moja malenkost pokazale da face painting zapravo može biti i za male, ali i za one nešto starije. Prigoda za face painting je puno, a vješte ruke kao što su bile od naše sugovornice Martine Ivanković, začas će na našem licu ili nekom drugom dijelu tijela stvoriti sliku koju smo izabrali. Mapa sve je veći hit među mladim putnicima i djelatnicima u turizmu. Stoga je Splitska infozona prionila izradi nove. Mapa će biti gotova do proljeća iduće godine. Infozona sastavlja popis pružatelja usluga u turizmu zainteresiranih za novo izdanje drugačije interaktivne mape Splita. Ovo je jedna drugačija mapa Splita koja ne odgovara baš onim turističkim mapama. Ovo njene će biti uskoro treće izdanje, znači ciljana publika jesu turisti, jesu gosti, ali prikazuje grad zapravo kako ga žive lokalci. Neko je jednom rekao da je to zapravo vodič kako se što prije upoznati sa životom lokalaca i kako što prije postati Splićanin. Posljednje izdanje splitske Use It mape Infozona je realizirala još 2016. godine, te je svojim drugačijim pristupom stekla iznimnu popularnost među turistima, vlasnicima hostela i apartmana, a naročito i stranim studentima. Nama je ideja zapravo, pošto smo imali dva uspješna izdanja, sve skupa skoro 100.000 primjera kad smo podijelili, relativno brzo. Sada je ideja zapravo napraviti treće izdanje. Gledali smo hoćemo li ići na to da radimo možda samo reprint onog starog izdanja, da samo promijenimo nešto ili ćemo ići zapravo potpuno novo, novu mapu. Prema sadašnjem odazivu jedno već imamo 100-tinjak što apartmana, hostela, pojedinaca. Zaključili smo zapravo da ćemo istrpiti još ovu sezonu bez ove mape i da ćemo zapravo preko zime ići u izradu nove mape. Nama je dakle sad cilj samo prikupiti kontakte zainteresiranih, vidjeti koliko je to otprilike mapa kojih trebamo i zapravo da nam olakša distribuciju tih mapa tamo negdje 3. i 4. mjesec planiramo sljedeće godine. Cilj izrade ove vrste mape je promoviranje ugostiteljskih i turističkih djelatnosti koje su popularne među lokalnim stanovništvom. Ima taj jedan dio povijesti, ima taj jedan dio o životu lokalaca, ono popularno što je dišpet, što je fjaka i slično. Svaki put dakle volonteri sami biraju koje će se to termini obraditi, objasniti. Ali dakle ove same lokacije, koji su to restorani, koji su to kafići, to biraju dakle volonteri, odnosno sami lokalci. Za sad nismo razmišljali o tome da bude online verzija mape. Nekako dosadašnje iskustvo uvijek govore to da je turistima, gostima uvijek drago uzeti jedan primjerak kao za uspomen, kao jedan suvenir, ali možda bude i online izdanje. A do izlaska novog izdanja interaktivne mape, posljednje izdanje mape iz 2016. možete besplatno preuzeti u uredu Infozone u Splitu. Od 16. do 21. srpnja Sisak je domaćin jednog kvalifikacijskog turnira Europskog bejzbol prvenstva kadeta U15. Na turniru sudjeluju ekipe iz Hrvatske, Rumunjske, Slovenije, Poljske, Slovačke i Švicarske. Utakmice se igraju na bejzbol igralištu bejzbol kluba Sisak Torksa, kluba koji već godinama njeguje taj sport u Sisku i kroz koji su prošle generacije Siščana. Bejzbol je stigao iz Amerike u Hrvatsku preko američkih marinaca tijekom Prvog svjetskog rata, a Split je prvi grad u Hrvatskoj u kojem se igrao bejzbol. No trebalo je čekati do 1975. kako bi bio osnovan prvi hrvatski bejzbol klub
a u Sisku sve do 1993. Danas čelnik grada sportskih početaka upravo u bejzbolu prisjeća se i zamjenik sisačke gradonačelnice. Ja sam počeo se baviti ovim sportom negdje 98. godine, tako da ono, danas u sportu i oko bejzbola sam evo punih 20 godina. Tako da imao sam i tu sreću da sam u jednom trenutku bio i najmlađi hrvatski reprezentativac u softballu, koja je jedna slična verzija bejzbola. Tako da eto, osjetio sam i pravo evropsko prvenstvo gdje sam nastupao za svoju domovinu. Kroz taj sport sam eto vidio i Ameriku, imao sam priliku igrati sa pravim igračima na pravom stadionu u Houstonu, Texasu, tako da moram priznati da sam i malo i ponosan na taj dio. Nisam često to spominjao, jer kažem, već su to i godine koje su provedene na ovom terenu, ali mi je drago da smo ovaj teren dobili od grada prije 10-15 godina na korištenje i sve ovo što ovdje vidite su maltene u 90% napravljeni igrači, klub, aktivisti unutar kluba su napravljeni svojim rukama i zadnjih nekoliko godina i grad se uključio i zahvaljujući gradu i predanom radu kluba i njihovih sponzora smo napravili ovaj stadion da stvarno izgleda lijepo i moram priznati da u ovom trenutku je jedan od ljepših bejzbol stadiona u Hrvatskoj. Sjetila sam se od kako je mreže u Sisku sa dopisništvom, mi pratimo bejzbolsku priču u Sisku, međutim ona je krenula nešto i ranije. Bejzbol u Sisku je počeo 93. isključivo zahvaljujući Danijelu Jekiću, sadašnjem tajniku kluba i tadašnjoj aktivistima Baptističke crkve koja je djelovala na području grada Siska i onda se rodila ideja o osnivanju bejzbol kluba. Danas, ako se ne varamo, te generacije 93 su još uvijek dva aktivna igrača u seniorima koji se povremeno, ajmo reći, veteranski nađemo i zaigramo, ali stvarno kroz ovaj klub su prošli interesantni ljudi grada Siska, neki su i novinari današnji, tako da moram priznati da mali je ovo klub, ali su, kažem, prošli jedni divni, krasni ljudi kroz ovaj klub. Evo, zamjenik gradonačelnice je spomenuo novinare koji se bave bejzbolom i dan danas. Dakle, onaj koji je počeo, kolega snimatelj i kamerman Danijel Jekić, to je ta osoba koja je u principu dovela bejzbol u Sisak. Pa recimo tako da sam doveo bejzbol u Sisak, ali bio sam dio tima, to jest američka organizacija Athletes in Action, koja se bavi sa radom sa sportašima, kažem, bio sam dio njihovog tima i u razgovorima, dogovorima ispalo je da bi bilo zgodno napraviti nešto novo u Sisku. Bila je 93. dakle ratna godina, nismo imali kuca našom djecom, pa smo se dosjetili da bi mogli u starom prašinu na nogometnom igrištu održati prvi kamp u bejzbolu. Prvi kamp, bilo je negdje između 80 do 100 klinaca i ono što je možda jako zanimljivo, osim što sam ja evo, cijelo vrijeme uz tu ekipu, to jest još su sa mnom trojica, četvorica dečki koji su tada imali nekih 13-12 godina, do danas su u bejzbol klubu aktivni igrači, aktivni sudionici svega ono što se dešava ovdje. Što je to u bejzbolu toliko specifično da se čovjek, čini mi se, na prvu zaljubi u njega? Šta je specifično? Pa prije svega možda zato što drugi ne kuže bejzbol, pa onda se pravimo pametni, nije naravno. Bejzbol je dinamična igra, ako ga ne poznate, užasno može biti dosadno, jer može trajati jako dugo, ništa se ne dešava, 9, 10 ili više igrača stoji u terenu, sudac nešto viče, oni vrište i tako dalje, jel? Ali kada se akcija dogodi, znači vrlo su bitna dva igrača, to je pitcher ili bacač i catcher hvatač. O njima sve ovisi, a treći je onaj udarač ili protivnički igrač koji treba tu lopcu pogoditi. Znači to se vrti najviše oko njih trojice i naravno sad tu treba malo poznavati pravila i šta će se dogoditi ako promaši pogodi, gdje ovaj baci i tako dalje. I onda je igra strahovito zanimljiva i čak, kažem, može se to jako brzo naučiti i skužiti. Ako klinci od 5-6 godina to brzo shvate, vjerujem da bi to svako mogao naučiti. Jel? Koliko vam evo znači održavanje ovakvog jednog natjecanja, ipak su to evropske kvalifikacije? Pa za klub osobno znači velik puno, jer smo napravili veliki iskorak u infrastrukturi, obnovili smo komplet igralište, splačionice uz pomoć grada, tako da nam je to najveća dobit. A još veće zadovoljstvo vidjeti preko 120 djece na našim terenima evo cijeli tjedan, tako da to je ono najbitnije od svega, da su djeca ovdje i da se zabavljaju. Kako opisati Sisak Sport danas?
danas smo jedna od najmlađih ekipa u Hrvatskoj, pošto trenutno nemamo seniorsku ekipu, nego se natječemo samo sa djecom u kategoriji U15 i U12, tako da smo veliki iskorak, veliki napredak imamo u zadnjih 3 godine sa tom djecom. Osvojili smo školsku bejzbol ligu prošle godine, osvojili smo 3. mjesto u Little ligi, tako da stvarno djeca im pokazuju velik napredak i stvarno su budućnost i grada i kluba i sporta u Sisku općenito. Kada se vratimo u prošlost, ono 93. pa sve danas do 2018. možete li se uopće sjetiti koliko je mladih prošlo kroz ovaj klub, koliko je mladih upoznalo bejzbol? Pa u prosjeku 93. zapravo kad je bio prvi kamp, bilo nas je 80-ak i to se nastavilo svake godine do danas. Ove godine smo imali nešto manji broj sudionika na kampu zato što u isto vrijeme se održavaju ovo europsko prvenstvo, U12 europsko prvenstvo u Budimpešti i U12 prvenstvo u Poljskoj. Tako da obično iz drugih klubova dolaze na ove kampove. Ove godine smo imali samo 20-ak djece izvan kluba, znači naših 20 i 20 iz kluba. A znači kroz ove godine računajte onda preko 1000 i nešto djece je prošlo i upoznalo ovaj sport tu u Sisku na našim terenima. I to je zasigurno jamstvo da bejzbol u Sisku ima budućnost. Svakako. Ovih naših trenutno 20-ak klinaca su jame sve budućnosti, s tim da mi imamo namjeru i poslije početkom školske godine još obići sisačke osnovne škole, promovirati bejzbol, promovirati klub i nadam se privući još više djece da upoznaju sport i da se bave njim. Po meni bejzbol prvenstveno je bio interesantan zašto je bio nešto novo, a isključivi ostanak u bejzbol klubu je bio zahvaljujući isključivo ljudima koji su tada vodili klub, prvenstveno tu mislim na Danijela Jekića koji, moram priznati, ono, ne mogu reći da mi je postao kao otac jer nije baš toliko star, ali da mi je postao vrhunski prijatelj i sve ono što je Danijel uz pomoć ljudi koji su bili oko njega napravio, nas je vezao da u ovoj klub i sada kada smo prestali igrati aktivno, smo i dalje uz klub jer imamo nekakvu moralnu dužnost da mu i dalje pomožemo. Evo, i rekli ste mi da mi koji gledamo bejzbol uglavnom u američkim filmovima i što je ponos Amerike, teško možemo naučiti pravila bejzbola čitajući njima. Rekli ste da se on najbolje uči na terenu. Pa ja moram priznati, moja prva službena utakmica koju sam odigrao je bilo još nepoznavanje dodatnih pravila, svih pravila bejzbola, nego kroz igru sam naučio. I moram priznati da tek važnost bejzbola u svijetu sam tek shvatio kada sam prvi put izašao na stadion u Houstonu u Americi, tek sam vidio koliko je to velik sport i važan za cijeli svijet. Evo, Sisak je od onih početaka 93. došao do održavanja evo i velikih natjecanja. Pa zahvaljujući klubu Sisak Storks i njihovoj kandidaturi preko Saveza bejzbola na Europsku federaciju da se održa kvalifikacijski turnir za Europsko prvenstvo, drago mi da su dobili tu mogućnost da to organiziraju. Naravno da se i grad Sisak uključio da pomogne da ova organizacija bude kako treba i da bude na vrhunskom nivou. Još da nas malo vrijeme posluži da bude više sunca, a ne kiše, i vjerujem da će ovih 6 vrhunskih reprezentacija imati jedno lijepo iskustvo boravka u gradu Sisku i nadam se da će ipak Hrvatska se kvalificirati. Ostanite s nama, vraćamo se nakon kratke pauze. Kad ih sretnemo, primamo se za gumb i zaželimo želju, jer to bi nam navodno trebalo donijeti sreću. Vjerojatno već znate na koga mislimo, na naše vrijedne dimnjačare, koji imaju posla ne samo zimi, nego već i ljeti. Je li lako biti dimnjačar i zašto su se baš odlučili tim poslom baviti, saznate u sljedećim minutama. Sigurno smo već bili u posjeti i vrijedno čistili vaše dimnjake. Je li lako biti dimnjačar i kako su odabrali to zanimanje, saznali smo iz prve ruke. Od Borisa Maršanića, koji radi ovaj posao već 22 godine, a mladi Valentino Krupa, nakon završene srednje škole za dimnjačara, ostaje raditi u svojoj struci. To je bilo davno. Pa najviše ovoga rad s ljudima, ne vezan biti na jednom te istom mjestu. Zato jer ja stvarno obožavam taj posao, volim pomagati ljudima,
jednostavno imam takvu volju. Je li možda neko u vašoj obitelji se bavio tim poslom? Pa... Nije niko. A što očekujete od ovoga posla, s obzirom da ste tek u njemu koliko, godinu dana? Pa očekujem da se takva neka jedna tradicija drži dugo godina, da se posao nastavi još dugo godina i da nikad ne propadne, zato jer stvarno je dobar posao. Jesu li vaši prijatelji iz razreda isto nastavili svoj posao, to jest nakon završene srednje škole, postali dimnjačar ili ste vi jedan od njih? Od nas 13 u razredno što nas je bilo, samo nas je dvoje ostalo u poslu, nažalost, ostali su išli svojim putem. Nije svaki posao lagan, a koliko može biti opasan posao dimnjačara i kako izgleda njihov prosječni radni dan, ispričali su nam Boris i Valentino. Pa posao kao i svaki drugi ima dosta i opasnosti, znači radi se na visinama, radi se s ljudima, ima dobrih, zločestih ljudi i tako. Pa ne, mi se ne provlačimo kroz dimnjake, pogotovo recimo ja ne. To je trebalo stvarno veliki dimnjak biti. Postoje razno razni alati, znači kefe, štoseri, kugle s četkama. Znači, odlazi se do dimnjaka, većina su to krovovi, ako ne onda tavani. I normalno sa četkama se čiste dimnjaci. Pa kapu crnu, može imati prsluk ovako po ljeti ili dugo jakno kao i kolega. Duge hlače crne i neke radničke cipele crne. Ako ste mislili da dimnjačari rade samo zimi, prevarili ste se. Oni imaju posla i tijekom ljetne sezone. Čudarni dio vam je većinom kreće već u 9. mjesecu, početkom 9. pa tam negdje do Božića. Pa onda je malo od Božića do Uskrsa, pa onda pred Uskrs ljudi. A ljetni dio također ima posla, znači rade se stambeni objekti, zgrade, firme, završno čišćenja. U biti kroz cijelu godinu i ono da se radite. Na područjima gdje je plin, onda imate doslovce posla preko cijele godine. Normalno da ovi gorski krajevi koji nemaju plin i baziraju pretežno na krutom gorivu, imaju samo grijaću sezonu, međutim u gradu Zagrebu konkretno imate grijanje tople vode preko cijelog ljeta, da pače veće su opasnosti u ljetnim dobima sa plinskim uređajima nego po zimi. Zanimljive i smiješne situacije ne nedostaju na poslu. Ajmo jednu izdvojiti, stranka vas naruči, znači zovete da dođemo na posao, ali gospodin veli, čujte, nemojte doći, supruga je sama kod kuće, dođite u 2-3 kad ću ja biti doma, pa ćemo onda odraditi posao. Evo, ajmo reći, ima takvih situacija. Bio sam na zgradi, u jednom stanu radio kontrolu i sad pitam gospodina, to jest muža od žene, da gdje se nalazi bojler u stanu i on mene pošalje tamo i kaže da nije nikoga bilo u kupovni. I sad uđemo unutra. I banem onak, jer rekao čovjek da nema nikog doma. I našu gospođu ogrtaču unutra. Sve brisak i svašta. Bilo kada stvore. Je li barem gospođa bila zgodna? Pa... Za neka starija gospoda, ajmo reći da. Predsjednik dimnjačarske udruge ispričao je kako je postao dimnjačar, te istaknuo i opasnosti ovog posla. Pa ja sam točno sad skoro pa 30 godina, ali sam treća generacija već u tom poslu. Znači preko 80 godina je dimnjačarstvo u obitelji u koju sam ja ušao i nastavio kao dimnjačar. Jeste li vi morali naslijediti taj posao, jeste imali neku drugu ljubav ili ste baš željeli ovo? Ne, ja sam iz drugih zanimanja sam ušao u to. Dapače, postoji šogor koji je isto tako nastavio. Znači iz drugog pravca, druge vizije, nakon ženitbe bi rekli udaje ovoga. Preuzao sam, naslijedio sam dimnjačarski posao i nastavio dalje kao dimnjačar. Po vašem mišljenju, je li ovo jako težak i riskantan posao i koje su njegove posljedice? Danas više nije. Prije ovih nekih 20-30 godina to je i više. Bio je relativno težak zato što se to znalo da 10 dana su dimnjačari doslovce plivali, gutali u čađi. Međutim, danas je to već tehnika napredovala i danas onaj dimnjačar na krovu je više iz razglednih čestitki. A u naravi on hoda sa instrumentima, skoro pa može biti u kuti, prvenstveno je naglasak u kontroli, pogotovo na područjima gdje je plin, kao što je to recimo Zagreb. Masa radova se obavlja s instrumentima. Znači on s instrumentima kontrolira, provjerava, a opet i na taj način opet praktički odlučuje o životu korisnika, građana, jer svojim radom sprečava da se nešto ne desi. Mi smo prvenstveno preventivna služba, mi nismo servis koji oštopava dimnjake kad nekome se zaštopa, već smo mi preventivna služba da se ne desi, da se ne zaštopa, da se ne zapali.
jer kad se nešto desi, ona to obično završi tragično. Netko strada, ona se samo vidi ko je odgovoran. Ono što se savjetuje građanima jest da pripaze na svoje dimnjake, te da ih servisiraju. Sve lokalne uprave imaju svoje gradske odluke koje određuju rokove i način rada ovisno o vrsti ložišta, da li je plin, da li su drva, da li je kruto neko gorivo. I tu su propisani rokovi kada dimnjačar mora, ne kada građanin treba zvati, premda po zakonu za zaštitu od požara ima i građane obavezu da ima tu potvrdu o ispravnosti. Međutim, dimnjačar ima propisane rokove u kojima on mora obilaziti. Sad ovisi, za neke to 4 puta godišnje, za neke uređaje, recimo plinske, to je rampu na godinu. Ali on taj dio mora odraditi, znači nema, i da kažemo, svaka kuća u gradu Zagrebu i bilo gdje ima određenog pripadajućeg dimnjačara. Sad je druga stvar da li netko radi, da li neko kontaktira, da li neko odbija dimnjačara pa veli ne znam ga, ali svaka kuća ima odgovornog dimnjačara koji je za tu kuću. Sigurno je jedino, interes za ovim zanimanjem sve je manji. Od zadnjih nekoliko godina kad se u školu upisao od 10 do 15 recimo mladića, njih 20-30% stane u struci. Sad, da li je to mislio zato što mislili su da će lakše završiti srednju školu pa dalje, jer neki odmah u startu priznaju da neće raditi taj posao. A oni koji su ostali, to ostaju kao pravi dimnjačar, ono, bi rekli iz ljubavi, iz volje, koji ostaju raditi taj posao. Ali je to premalo za potrebe koje imamo i u gradu, odnosno u cijeloj Hrvatskoj. Njihova ljubav prema ovom poslu je velika, ali nažalost dimnjačarima u budućnosti prijeti iščezavanje, s obzirom da novih, mladih snaga u ovoj profesiji gotovo da nema. Eko etno selo Struk, koje se nalazi u naselju Plesmo na području grada Novske, ali na samom rubu parka prirode Lonsko polje, i ove godine ugostilo ljubitelje blues glazbe. Sve u sklopu još jednog međunarodnog blues kampa, čiji su organizatori ove godine bili Poprok škola iz Siska, te turistička zajednica grada Novske. Ovako je to između ostalog izgledalo na jednom dijelu radionica koje su ove godine održane u sklopu manifestacije Međunarodni blues kamp u organizaciji Sisačke Poprok škole te Novljanske turističke zajednice. Poprok škola i ove godine, znači po 4. put, organizira Međunarodni blues kamp pod nazivom u ekoetno selu Strug u srcu Lonskog polja. Evo, to je po stilu i po načinu jedinstven kamp u Europi, upravo iz tog razloga što se održava u srcu prirode, o srcu parka prirode Lonskog polja. Kamp je ove godine trajao 3 dana. Sastojao se od edukativnog te zabavnog dijela u čijoj su realizaciji sudjelovala eminentna imena s hrvatske, ali i regionalne blues te rock scene. Ovogodišnji prezenteri, odnosno današnji prezenteri, su naši legendarni muzičari Vedran Božić, legendarni gitarista koji je, ja mislim, jedini iz Europe svirao sa Jimi Hendrixom, to je dovoljno za reći. Donis Dokuzović, prvi bubnjar Divljih jagoda i čovjek koji je svirao sa inim bendovima. Tomas Krkač, također jedna legendarna figura i imenom i prezimenom hrvatske rock scene. No nisu to jedini prezenteri koji su bili na ovogodišnjem blues kampu. Bio je tu i Zlatan Čehić Čeha, koji je bio basista u Divljim jagodama, potom Tomislav Goluban, naš virtuoz na usnoj harmonici, ali i mnoga druga imena s naše te strane blues i rock scene. Kako je sve krenulo, dakle? Ovako, pred 3 godine, evo, kad smo krenuli, kad smo uopće počeli razgovarati o blues kampu u Lonskom polju u Posavini, normalno da je bilo iznenađenje, pogotovo evo tu kad sam došao u Eko selo, ali čim sam vidio objekt, odnosno ovo naselje Posavsko, meni je odmah sinula, ne, to sam baš poželio da to bude tu. Imali smo mi pokušaje recimo na Silbi pred jedno 9 godina, ali nam nije uspjelo, nekako je predaleko, nekako je to sve skupa, međutim evo, ispostavilo se da je ovo pun pogodak Posavina, Lonjsko polje i ovaj ambijent i priroda, da je to pun pogodak i da je to jedna dobra simbioza, jedna dobra energija kreketa žaba, posavskih noći i bluza. Evo, stvarno je, mislim da smo odabrali dobru destinaciju i da smo napravili jednu dobru priču koja ide naprijed svake godine. Znači, tome se sada već, dakle, zna, uspijevate tu dovesti zbilja renomirane imena blues scene. Blues kod nas nije toliko razvijen, pa zašto, dakle, baš bunda blues?
Pa gledajte, nekako po vokaciji bluzom se bave malo ozbiljnijih starijih glazbenici, među koje spadam i ja, i u svakom slučaju nastojimo, i obično kaže da se bluzom bave zaljubljenici u glazbu. Ja? Znači, fakat ovo što vidite ove dane, kroz ova tri dana, što će doći u ekoetno selo Strugu, te večernje koncerte, su krem de la krem hrvatskog bluza, a i šire. To su sve ljudi koji imaju za sebe jedne zavidne glazbene i umjetničke karijere, međutim, evo, nalazimo se ovdje na ovom mjestu i na ovaj jedan način, pa ja bih rekao, sami sebe zabavljamo, ali zabavljamo i publiku, prenosimo znanje, naše iskustvo na djecu, što je, mislim, najvažnija priča u cijeloj ovoj priči, da je to najvažnija stvar i da na jedan određeni način populariziramo bluz. Među onima koji su ove godine na bluz kampu u Plesmu došli nešto naučiti bio je i mladi Mijo Pušeljić. U kampu sam prvi put, za kamp sam doznao preko Facebooka, sam vidio na Facebooku da kamp di dolaze ti rock and roll legende prošlog stoljeća i evo, poznat sam i došao sam. Sudjelovat ćeš na radionici za gitaru, što očekuješ od radionice? Pa prvenstveno da se svi dobro podržimo i da ociramo zajedno jako puno i jako dobrih stvari. S Mijom radionicu gitare kod legendarnih Vedrana Božića te Zlatana Čehića pohađao je i Ivan Novak. Prvi put ja sam ovdje na kampu, u kampu. A zašto sam došao? Iz prostog razloga, zato što su većinom ovdje, što bi se reklo, face hrvatske glazbene scene, rockeri, bluzeri, tako da inače u samostalno vrijeme se bavim, slobodno vrijeme se bavim glazbom, tako da je odlična prilika da se dođe družiti s ljudima, da svirati sa mlađim starima. Tako. Renomirana, dakle, zbilje imena, koliko smo mi čuli, će biti. Što očekuješ od radionice? Pa kao prvo, najviše zapravo druženje. Mislim da je to na kraju krajeva najbitnije. Normalno, gledajte, 2-3 sata, bit će nas više, tako da neće se baš previše naučiti, ali najbitnije je zapravo ta komunikacija između ljudi, glazbenika, steći neko iskustvo, normalno i sa starijim mlađima, naučiti neku fintu i to je to. Na ovom se kampu nije svirala samo gitara. Bilo je tu i bubnjeva. Na kampu je svoju vještinu sviranja bubnjeva došao poboljšati i mladi Mateo Sever. Ovo mi je prvi put da sam na kampu i zadovoljan sam, mogu reći, sviđa mi se. I žao mi je što nisam bio i prije. Ok, evo ga, trebam reći, doznali smo da kada si ti završio stvari pop rock školu, kako je to iskustvo? Pa to je jedno predivno iskustvo. Mogu reći da sam puno, dosta stvari naučio koje nisam znao prije. Jer kad sam došao ovdje, bio sam amater obični. Ali kad sam otišao iz škole, dosta sam naučio i stvarno puno mi je pomoglo. Naučio sam držanje palica, pravilno udaranje, nisam znao ni brojati, ni držati ritam normalno. I to sam sve naučio. Mateo je istaknuo kako mu i kamp pruža dosta za naučiti nešto novo. Od Adonisa sam čuo sad nešto kad je bilo ovo malo. Kad su prikazivali, sviđa mi se. I ono, zabavno je i poučno. I ležero je još. Da, i to. Znači, možete se opustiti. Reci mi što još očekuješ, dakle, da ćeš u ova tri dana naučiti. Pa najbitnije mi je da se zabavim. I to je to, mislim. A naravno i da naučim nešto isto od poznatih bubnjara, evo, od Nenada Borića i Dražena Šolca. Nadam se da ću naučiti nešto. Mislim, vjerujem da ću naučiti, ne nadam se. A što
o samim radionicama te blues kampu kažu već spomenjani legendarni glazbenici Vedran Božić te Zlatan Čehić. Vi ste jedan od, ajmo reći, nastavnika ili kako bi to rekli na ovim radionicama u sklopu blues kampa. Ja sam promotor ovog kampa. Kamp je prekrasan i uvijek nam je zadovoljstvo doći tu i svaki put vidimo nešto novo jer se kamp razvija i svake godine je bolje. Tako da, uživamo. Ima tu ribice, znate, šaran na rašljam i to, svašta je tu za dobro. Ali vaš je zadatak u stvari napraviti radionicu za gitaru. Dakle, što sve radite na tim radionicama? Pa ne znam, ovisi prvo, snimiš otprilike na kojem su ti stupnju učenici, jel? Šta im uopće treba, od kud da krenemo, jel? Od samih početaka ili od nekog stupnja na kojem oni jesu, ne? Ja se inače ne bavim baš profesionalno s tim, pa je to uvijek malo osebujno kak ja te radionice tu i tamo odradim, ali uvijek je dobar odaziv zato što, mislim, reakcija je uvijek dobra zato što je možda nekonvencionalan taj pristup i što se ne svodi nešto na neko teoretiziranje nego na širu sliku, mislim, na to ja uvijek dam težište, zato što klinci danas imaju priliku na brzinu naučiti svašta, svega ima na YouTube-u, ali mislim da tu propusto obično neke važne stvari, pa onda im negdje zašteka kasnije, a ne znaju zašto im šteka. Ne? Znači da mora biti neki temelj tu savladan i usvojen u svakom slučaju. Ja dosta težište bacim na to da vidim je li to postoji ili treba njima skrenuti pažnju da ima tu stvari koje treba naučiti, na koje treba obratiti pažnju, jer glazba se ne može na preskok. Uvijek je slično kao s matematikom. Ako izostaneš jedan sat ili nešto ne razumiješ, dobiješ neku jedinicu i nakon toga ako ne uhvatiš korak, onda nakon toga ti se dešava da svako malo nešto nemaš pojma o čem se radi. Ne? Tako to nešto kod mene izgleda. Otkud ste se vi našli ovdje na ovom na kampu bluza? Pa nekako prirodnim putem to ide, jel, družim se s ljudima koji su u tom poslu, s Mirom se poznajem već jako dugo, ne znam više da ne spominjem koliko godina, jel. I dobio sam ponudu, još prošle godine sam bio prvi put i bilo mi je vrlo interesantno taj odnos s klincima, to je nešto super, taj sraz, jel, spoj iskustva nekog i tog mladenačkog, malo se čovjek vrati u to vrijeme pa malo. Vratiš se u sjećanje kako je to bilo kad si ti počinio, znači godinama se steklo nekog iskustva, pa nekako prirodno normalno da pokušaš nešto od toga što si u životu naučio da prebaciš na mlađe, da razmijeniš iskustva s nekima koji isto imaju iskustva i tako dalje. To je neka vrsta, ja to doživljam kao neku vrstu seminara nekakvog, recimo, gdje se okupljaju ljudi koji imaju dosta iskustva u ovom poslu i tako. Dakle, vi ćete voditi radionicu gitare. Što planirate sve raditi sa polaznicima? Pa u principu ja sam inače bas gitarista, jel? Ja sam Divljim jagodama proveo skoro cijelu svoju karijeru, ali u principu sviram akustičnu gitaru i otprilike moje mjesto bilo negdje na nekoj primarnoj osnovi, znači klinci koji su tek u nekakvim začecima i znači neke primarne osnove sviranja akustične gitare i bas gitare. Jel vam se sviđa ovakav način radionica? To vam je sad druga godina. Sviđa mi se zato što je potpuno onako opušteno i vrlo neposredan kontakt. Pa, super sam zadovoljan. Ja čak mogu nešto i naučiti od nekih drugih. Znači, to su ljudi puni energije, znači oni nisu opterećeni nekom profesionalnom stranom bavljanja ovim poslom. Možda će nekad biti profesionalci, ali ta energija koju oni imaju, to je nešto što mene potpunjava i daje mi još dodatak energije. Ja sam dugo u ovom poslu. Meni to puno znači. Na međunarodnom blues kampu u Eko Etno selu Strug bili smo s još jednom glazbenom legendom. Riječ je o Adonisu Dokuzoviću, koji je 70. godina prošlog stoljeća bio jedan od osnivača legendarne grupe Divlje jagode. Prije svega
to je uvijek mnogo mladih budućih bubnjara, neki od njih su međuvremenu će postali čak i slavni. S druge strane, ovaj prekrasni ambijent koji je zapravo sam po sebi jedna glazba. I onda kad se spoji glazba koju proizvode ljudi i glazba koja je od prirode, onda je to jedno opće savršenstvo. Dakle, drugu godinu ste na ovom međunarodnom kampu. Što u stvari polaznici tu rade? Polaznici čuju od iskusnih muzičara koji su prošli zapravo sve u glazbi, što ih u budućnosti čeka, kakve greške treba izbjeći, a na koji način će se istaći u okolini između svojih kolega, ali ono što je uvijek bitno je da je to nešto što traži strahovito puno rada. Nije dovoljan samo talenat. Na Blues kampu smo sreli i našeg virtuoza na usnoj harmonici, Tomislava Golubana. Nisam u kampu prvi put, bio sam par puta, više puta i super kamp organiziran. Bio sam u više funkcija. Jedne godine sam nešto malo pričao o usnim harmonikama, pa smo i malo nešto svirali, pa smo bili malo nekakav gost. Tako da u biti družimo se. Ta naša hrvatska blues ekipa, okupljena oko hrvatskih blues snaga, nije nešto velika, pa je onda dobro da se bar članovi međusobno podupiru. Tako da se u biti trudim, koliko god mi vrijeme to dopušta, da posjetim sve manifestacije koje naši članovi organiziraju, pogotovo ako su ovak izvrsne manifestacije, pogotovo posvećene edukaciji. Već dugo godina radim jedan program koji je dosta sličan ovome kaj se događa u Lonjskom polju. Znači, ta usna harmonika i korijeni suvremene glazbe, sad je to ušlo i u program Ministarstva kulture, Ruksak pun kulture se zove, i to u biti radim u cijeloj Hrvatskoj, znači diljem Lijepe naše. Tako da imam dosta iskustva u tome i baš mi je drago onda kad vidim ovakvu manifestaciju i kad vidim da klinci dolaze, to je najbitnije, da ih to interesira. A i onda, mislim, definitivno neke nauče, samo već kad su tu naučili, bude jer su profesori i mentori fantastični, tako da se uopće ne bojim da to ne bi dobro ispalo. Dakle, kako smo vidjeli, Međunarodni blues kamp u organizaciji Poprok škole Sisak i Novljanske turističke zajednice i ove su godine posjetila brojna legendarna imena. No kada na školu dođe i čovjek koji je godinama bio na čelu američke organizacije Blues Foundation, onda cijela priča dobiva još veću dimenziju. Naime, kamp je posjetio i Jay Silliman, koji je Blues Foundation vodio od 2003. do 2015. godine. You here in Croatia couple days. You was in Trilj. Vi ste u Hrvatskoj nekoliko dana. Bili ste u Trilju. Da, bio sam u Trilju, na Blues Festivalu. Vidio sam nekoliko nastupa u tom predivnom gradu. Mislim da su glazbene mogućnosti hrvatskih blues glazbenika, kada uspoređujemo sa blues glazbenicima iz drugih dijelova svijeta, na vrlo velikom nivou, čak na vrhu. Što mislite o ovom kampu u Plesmu? Mislim da je vrlo važno imati kamp kao što je ovaj. I njih nema puno u svijetu, i to je posebno. Ima ih nekoliko u Sjedinjenim Državama, ima jedan u Norveškoj i za druge ne znam. I vrlo je važno imati ovakve kampove. Glazbeni kamp može doprinijeti disciplini kod mlade osobe, koju ne možete naći nigdje drugdje. Tako da je blues kamp, kao što je ovaj, velika prilika za mlade da nauče vještinama sviranja, ali i da budu u okruženju ljudi koji imaju isti interes kao i oni. Recimo na kraju kako dobrobit jednog ovakvog projekta, osim legendarnih glazbenika, polako prepoznaju i odgovorne institucije koje su mu ove godine dale i potporu. Naime, kamp je pored Sisačko-moslavačke županije, Hrvatske turističke zajednice te Novljanske turističke zajednice, ove godine financijski pomoglo i Ministarstvo kulture. Jedva čekamo njegovo sljedeće jubilarno peto izdanje. Najava početka ljetne tradicionalne manifestacije Fešte od vaterpola Vakanze u Zadru bila je utakmica između Titana svjetskog i hrvatskog vaterpola i Titana Vakanze. Svoje snage odmjerili su na Zadarskoj rivi na igralištu Kontra Vitra. Revijalnom utakmicom Return of the Titans održanoj na igralištu Kontra Vitra na Zadarskoj rivi otvoreno je ovogodišnje izdanje Vakance vaterpolskog amaterskog kupa antivaterpolista i neplivača Zadarskog akvatorija. Snage su odmjerili domaćini na čelu s trenerom Marko Popovićem, hrvatskim košarkaškim reprezentativcem i poznati veterani vaterpola među kojima Mario Budimir, Tomislav Paškvalin, Milio Bebić uz vodstvo legende Dubravka Šimenca. Moja prva uloga trenerska. Bilo je stvarno zanimljivo, zabavno, pogotovo pored ovako dva dobra voditelja.
Vaterpolu nemam veze, gledam kad naš igra na velikim natjecanjima, navijan, vakanca je jedan lipi događaj litnji, eto, ima već svoju tradiciju što je stvarno pohvalno i kad je u mom gradu uvijek je sve lipo, tako da to litnje doba poslije sezone uvijek dođem, pogledam koju partiju vaterpola i kupanje i upe svojim poslom. Ovo je promocija nečega što traje već 12 godina. Ljudi koji, kažem, u ljetnim mjesecima se zabavljaju na neki način, promoviraju sport koji je puno donio našoj Hrvatskoj. Tri olimpijske medalje su samo jedne u nizu. Prema tome, svakom čast na tome i uvijek odlazim iz Zadra sa vakance sa željom da do godine bude bolje. I stvarno bi volio da dođu ovdje i neki drugi ljudi, neki ljudi koji inače dolaze turistički u Hrvatsku, da se zaustave barem na dva dana u Zadru pa da se svi zajedno podružimo. I naravno, suflirali su mi sa strane da izgubimo sljedeće godine. To je ono što nosimo u sebi, volimo pobijediti. 23. srpnja započinje sam turnir. Manifestacija je to koja je postala neizostavan događaj ljeta u Zadru, a Zadarsku rivu i mulu činila mjestom okupljanja, mjestom gdje svi kratko mogu postati sportaši, mjestom druženja i dobre zabave. Znam Boruta odavno, jednog prekrasnog čovjeka, entuzijasta, zaljubljenika u prije svega u svoj Zadar, onda u ovaj sport kojim se svi mi bavimo, odnosno bavili smo se. I turistička sezona, prekrasni period i naši nogometaši rade čuda. Prema tome, a uvijek mi je drago doći u Zadar. 23. starta turnir. Ovo je druga godina za redom, da igramo jednu revijalnu utakmicu između, možemo još slobodno reći, legendi svjetskog i hrvatskog vaterpola protiv selekcije Vakance. Jedna sportska priredba sa uvertirom koju su najviše zaslužili ovi koji su obilježili posljednjih 10 godina Vakancu, tako da je dolazak tih svjetskih zvijezda u biti nagrada svima njima. Osim utakmica, tijekom turnira očekuje vas mnoštvo dobre zabave i odličnih koncerata. Prvi na redu je 20. srpnja Real Queen Tribute, dan poslije grupa Pavel, zatim 26. srpnja Ive Županović Trio, italijanski bend Jamiromania 4. kolovoza. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za danas. Hvala vam što ste bili s nama, nadam se da ste uživali. Budite s nama i sutra, donosimo zanimljiva događanja i još zanimljive intervjue. Sve ljetne radosti pratite u Ljetu u mreži svakim danom od ponedjeljka do petka u 25.